Druga tema jest ponovno najavljivanje stavljanja komunističkih primadona na čelo zagrebačkih ulica i avenija. Šokirani smo nedavnom najavom ulaska u fond imena iz kojeg se imenuje javne površine na području grada Zagreba jugoslavenskih političarka, sada već opjevanih u posljednjih nekoliko dana, naravno u negativnom smislu, Milke Planinc i Anke Berus. Što se to događa u glavama ljudi, pogotovo u glavama zastupnika platforme Možemo? Kako na nivou grada Zagreba, tako i na nivou vijeća gradske četvrti Gornji grad Medvešćak. Danas, 2023. godine, u glavnom gradu Republike Hrvatske, koja je članica Europske unije, koja je članica NATO-a, koja je članica Schengenskog prostora i koja je članica eurozone, je li moguće da se trg, ili može čak aveniju, pod imenom Milke Planinc uopće može i spominjati kao mogućnost. Ona je tek nekoliko minuta prije početka sjednice po hitnoj proceduri ubačena na dnevni red. Znate kako je bilo ishod glasovanja? Da se 10 vijećnika platforme Možemo glasovala za to da se jedna buduća ulica u gradu Zagrebu ili avenija, na primjer avenija Vukovar, preimenuje u aveniju Milke Planinc i Anke Berus, dok 4 oporbena zastupnika HDZ-a je glasovalo protiv takve odluke. Dakle, Tomislav Tomašić opet svjesno govori neistinu javnoj vodi. Ići rizikom neistinu što se tiče vode. Nakon toga izrekao neistinu što se tiče Anke Berus i Milke Planinc. Jer dobro zna da je prijedlog za uvrštenje u fond imena već došao u službeni odbor u Skupštini, o čemu će odlučivati Rada Borić. Sada je samo pitanje, hoće li Rada Borić poštovati ono što je govori gradonačelnik Tomašević, ili će poput vijećnika Možemo iz vijeća gradske četiri Gornji grad Meršak odmahnuti rukom i reći baš prima što ti kažeš Milka Planinci u gradu Zagrebu dobiti svoju ulicu. Jučer smo vidjeli da je Matica Hrvatska, koju je usput rečeno drugarica Planinc zabranila za vrijeme svoga mandata kad bila predsjednica Saveznog izvršnog vijeća, također jasno iznijela svoj stav koji je jednak našem stavu, uz to predložiši donošenje zakona o imenima u javnim prostorima Republike Hrvatske, baš sa namjerom kako nikad nikome, nekom lokalnom, komunističkom, totalitarističkom diktatoru ne bi palo na pamet da ulice, trgove, parkove naziva po bilo kojoj osobi iz bilo kojega totalitarnog režima.